Da vidimo koliko može. Evo, dok smo gledali njegov skok, sad kreće podrška za Čevaleka. Ovdje je krenula utrka na 3000 metara, tu je i se Vito Linarić krenuo kao vodeći. Da vidimo koliko je Čevalek skočio. Evo, Čevalek je došao na 6.09, tako da ostajemo onaj boljih 6.47. Vidimo sada Meštrovića i Vladosen ima 6.11. Evo sada i podrška ovdje za njega, da vidimo, može li još dalje od ovih 6.11. Skok je čini se ispravan, bijela zastavica, njegova reakcija ne sugerira baš toliko zadovoljstva, ali vidjet ćemo što će reći mjerni instrument. Ovdje Linarić i dalje u vodstvu, a Andrija Žic iz Kvarnera se ovdje probio kao vodeći. Evo 6.20 za Meštrovića, tako da se još poboljšao. Ljubišić je tamo u međuvremenu prestupio, čini se. Sada Šuma trenutno vodeći, malo se priprema svoj posljednji skok danas. Vidimo možda li Šuma ovdje sada odlepiti preko 7 metara. Evo, djelo je zadovoljno, neka samo pazi na stazu, Djelo je po reakciji da bi trebalo biti preko 7 metara. Evo, vidjet ćemo je li to onda i još jedna potvrda, ne, ipak 6.78, evo, je mnogo zadovoljnije od toga. Ali ostajemo 6.96, tako da evo, trenutno je to pobjedničko mjesto. Tamo sada Slavonije Žito Osijek, Andrej Bolarić, vidimo koliko on može daleko skočiti, ali ovdje poredak na 3000 metara se nije previše mijenjao. Ovdje na trećem mjestu je Vito Geršak, on drži treću jednu poziciju. Imamo još jedan član Kvarnera. Moramo dva člana Agrama. Bolarić 6.17 u skoku.
Evo sada Boris Šipića na završnicu, danas 3 neuspješno moguće, da vidimo možda i četvrti imati onu bijelu zastavicu, pa da vidimo izvjeru koliko može davati danas. Čini se da će biti, tako evo, to je uspješan skok, sad ćemo vidjeti samo koliko uspješan. Ovdje sada se Linović probije prema naprijed. Evo 686 za Šipića ovdje. Gužva je tu na dalje oko tih pozicija, tako da tu je evo Šumak 6.96, Klić 6.93, Grnić 6.90, Šipić je sada četvrti sa 6.86, a imamo još tu skakače koji dolaze. Skupina Koper ima još jedan skok, ali prije toga David Klić, vidimo koliko David može. To je neispravan skok za Klića. Sada je dalje u samoj završnici, ali 3000 metara sada ušlo u ovu fazu gdje su nam još preostala 2 kruga. Sljedeći sada na završnicu Luka Skupina Koper. Tu ćemo sada kreće Smoljan iz Zagramo. Oj, David! Idemo, novi plešak, nova podrška, Luka Skupina Koper, Dinamo. Nije baš zadovoljan novim skokom. Sutra će imati novu priliku skakati, ali troskok, njegova glavna disciplina. Sada da vidimo, Viktor Ligarić ulazi ovako u završni krug. Ostalo je još sada manje od 450 metara. Evo Supina se popravi na 6.71, da vidimo sada 8.10 je prolaz za člana mladosti ovdje, to je negdje trenutno, da vidimo koliko može ubrzati posljednji krug. Evo dok traja ovih završnicu utrke od 3000 metara, da vidimo završnicu Portal daje. Marko Grnić. Ipak će biti neispravan skok za njega, tako da samim time čini se da smo tu zaključili skok u dalj. Pa ćemo pričekati naravno da bude službeno i na kraju se okrenuti sada završnici utrke na 3000 metara, to je skupina 1, nominalno sporija skupina, ali svakako da ćemo vidjeti sada Vitu Linarića u završnici, koliko brzo može još ići u posljednjih 50 metara. Sada tu sad će biti, stići to iznad 9.20, ali negdje na 9.24 će to biti, tako 9.24.19. A ovdje je zanimljiva borba ostalih trkača. Tu je čini se sada sa 312, to je Lovro Papić ispred Luke Smoljana. Prošle Papić je imao nešto brzo vrijeme. Vidjet ćemo koliko su dečki sada išli, ovdje su osobni njihov rekordi 9.51.07 i 9.55.34.
Čekamo sada preostale natjecatelje da nam završe s ovom utrkom. Evo još jedan krug, vjerojatno Rajić iz Međimurja. Jakovec. Ovako će sada doći dečki iz skupine broj 2. Evo na semaforu, ovako ste mogli vidjeti sve rezultate koji su izlazili. Obzirom da čekamo sada još jednog natjecatelja ovdje, on će uspješno dovršiti svoju utrku, to je onaj ekipni dio koji također ne treba